Na Varaždinskom aerodromu traje najveći aeromiting u Hrvatskoj na kojem nastupaju vrhunski piloti iz Hrvatske, Mađarske, Francuske, Slovenije, Italije, Srbije, Crne Gore i Švedske. Najatraktivniji dijelovi programa bili su simulacija bombardiranja zamišljenih ciljeva na zemlji, prelet švedskog borbenog zrakoplova te nastup akrogrupe krila Oluje Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Grmljavina zrakoplova te akrobacije letačkih zvijezda od kojih zastaje dah, ovog su vikenda dominirali nebom nad Varaždinom. Gledatelji su mogli uživati u akrobacijama pilota 70-ak vojnih i civilnih letjelica, a među njima i svjetski poznate akrogrupe Krila Oluje Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Izbor pilota za akrogrupu je više manje u svijetu svugdje podjednak. Znači, traže se najbolji piloti sa najboljim karakteristikama koje su potrebne za ovakvu vrstu letenja. A najbolji od najboljih stigli su iz čak 7 zemalja. Životna filozofija, letjeti se mora. Divno je neopisivo. Osjećate sve i zaboravite na stvari o kojima razmišljate na zemlji. Ja imam jednu izrečicu, kažem da pilot može biti svatko, pilot možeš biti i ti. Ako imaš, ako voliš sunce, nebo, imaš srce jako. Pilotirati ipak nisu mogli, ali su zato neki od gledatelja uspjeli ostvariti dječački san. Poletjeti prema nebu u pratnji iskusnih pilota.